Muški miris može pobuditi interes žene i čak dovesti do zaljubljenosti. Žene često ližu usne dok razgovaraju s nekim ko im je privlačan. Žene između 30 i 40 godina češće imaju seksualne fantazije i traže neobavezne veze nego kad su bile mlađe. Nakon odnosa, ženama je važnija daljnja intimnost nego da muškarac okrene leđa i zaspi. Kada žena nije zainteresirana, često izbjegava kontakt očima i gleda dolje. Međutim, održavanje kontakta očima obično ukazuje na interes. Muškarčevo raspoloženje utječe na njegov izgled u očima žene. Klitoris je jedinstven po tome što ne stari, za razliku od drugih dijelova ljudskog tijela. Žene se opijaju brže od muškaraca zbog nižeg sadržaja vode u tijelu. Da biste uzbudili ženu, fokusirajte se na različite erogene zone poput nogu, grudi i vrata. Žene u prosjeku provode 15 do 20 minuta svako jutro odlučujući što će obući. Žene koje često dodiruju svoje tijelo obično imaju viši nivo seksualnih hormona. Prosječan ženski orgazam traje 4 puta duže od prosječnog muškog. Dodirivanje ženskih usana može izazvati uzbuđenje kod skoro 70% žena. Otprilike 1% žena može postići potpuni orgazam isključivo putem stimulacije grudi. Ponekad moraš prihvatiti da neki ljudi mogu biti u tvom srcu, ali ne i u tvom životu. Ne gubi svoje vrijeme. Čak i ako se trudiš da pružiš najbolju verziju sebe, to nikada neće biti dovoljno za pogrešnu osobu. Žene između 40 i 50 godina mogu doživjeti intenzivnije orgazme nego kad su bile mlađe. Žene ne žele iskren odgovor na pitanje kako izgledaju. Oko 80% muškaraca prvo pogleda u grudi žene kad je upoznaju. Žene će vjerojatnije razviti romantična osjećanja nakon gledanja romantičnih filmova ili slušanja romantičnih glazbi. Žene koje često vode ljubav obično imaju veći libido i više ženske energije. Tijekom života osoba može biti prijatelj s do 150 ljudi. Žene obično održavaju kontakt očima dok pričaju s muškarcima koji im se sviđaju. Zadatak nije tražiti ljubav, već je pronaći unutar sebe i srušiti sve barijere koje si sagradio protiv nje. Strah od smrti proizlazi iz straha od života. Osoba koja živi punim životom spremna je umrijeti u bilo kojem trenutku. Žena je prirodno privučena zdravim, energičnim muškarcima bez obzira na njihove izražene mišiće. Žene cijene kada drugi mogu interpretirati njihove signale govora tijela, poput usmjeravanja stopala ka nekome, igranja s kosom ili stajanja pored njih.